Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas ću spremiti laganu i osvježavajuću slasticu, u posljednje vrijeme vrlo omiljeni cheesecake ili tortu od sira. Ako redovito pratite recepturu, sjećate se da sam već pripremala cheesecake od samo 3 sastojka, no ovaj puta napravit ću pravu verziju koja će vas oduševiti svojim okusom. Kremast i relativno jednostavan za izradu, sa 3 sloja koji se skladno nadopunjuju, ovo je favorit svakoga tko voli fini slatki zalogaj. Pridružite mi se i pogledajte kako ga i sami možete napraviti. Za današnji recept trebamo kekse, maslac, svježi kravlji sir, jaja, šećer u prahu sa vanilin šećerom, limun, mileram, te još jedan šećer u prahu sa vanilin šećerom za završni sloj. Kekse ćemo samljeti. Usitnite ih prije ubacivanja u blender i kupite svakako kekse sa maslacem. Evo ga. Kekse ćemo vratiti nazad u posudu. Maslac ćemo istopiti na niskoj vatri, narezat ću ga na komadiće da se brže otopi. Povremeno ću promiješati. Kad se maslac rastopio, u njega dodavajte samljeveni keks i miješajte. Dobit ćete ovakvu mrvičastu smjesu. Evo ga, ovaj dio je gotov. Običnom olovkom napravit ću krug po kojem ću izrezati papir za pečenje. Ovu podlogu ću vratiti u njen kalup. Evo ga. Škarama ću odrezati nacrtani krug. Evo ga. Papir stavljam u kalup za torte i smjesu lagano prebacujem unutra. Iako je smjesa mrvičasta, ne morate se brinuti. Kad se na nju stavi sloj sa sirom, dobit će potrebnu vlagu i biti će vrlo fina. Smjesu ću utisnuti prstima. Smjesu nemojte prejako utiskivati kako bi ispala ravnomjerne debljine. Evo ga, naša smjesa ide na hlađenje u frižider. Dok se podloga za tortu hladi, prebacit ću svježi kravlji sir u cjedilo da se iscijedi voda iz njega. Sir ovako treba odstajati pola sata. Dok se sir cijedi, naribat ću limunovu koricu. Evo ga. Korica je naribana i spremna za ubacivanje u smjesu. Fenomenalno miriši. Odvojit ću žumanjke od bjelanjaka. Evo ga. Ovaj dio je gotov. Žumanjcima ću dodati smjesu vanilin šećera i šećera u prahu. Tako. I to ćemo dobro smiksati. Kad smo dobili gustu smjesu, polako ćemo žlicom unutra dodavati sir. On se u međuvremenu ocijedio. U izmiksanu smjesu na kraju dodajemo limunovu koricu. Opet sve dobro izmiksamo. U ovu smjesu još ćemo dodati snijeg od bjelanjaka. Bjelanjke ćemo stući u čvrsti snijeg. Provjerit ćemo da li se snijeg dovoljno čvrsto ulupao. Evo ga. Dodavat ćemo bjelanjak u žumanjak. To ćemo raditi ručno da bi mjehurići malo podigli smjesu.
Ti će mjehurići učiniti smjesu rahlom i mekom. Pogledajte kako je smjesa postala pjenasta. Spremna je za pečenje. Podloga se ohladila i sada ću narezati papir za pečenje. Papirom za pečenje obložit ću stjenke kalupa. Narežite ih u pravilne trake. Evo. Trake ću namazati sa uljem da bolje prionu na stjenke kalupa. Na taj način će naša torta imati pravilniji okrugli oblik. Ovaj dio je gotov. Evo ga, provjerite svugdje prstima da ste dobro došli do ruba kalupa i spremno je za sipanje smjese. Prebacujte smjesu polako. Ubacite smjesu u svaki kutak kalupa. Za kraj uzmite neki glatki široki predmet kojim ćete zagladiti površinu. Smjesa je spremna za pečenje. Smjesa se peče 20 minuta u zagrijanoj redni na 185 stupnjeva. Prebacit ću mileram u posudu za miješanje i on se malo iscijedio pa ću paziti da ne uzmem tu vodu. Dodat ću i šećer sa vanilin šećerom i sve dobro smiksati. Ovaj sloj je spreman i čeka tortu da se ispeče. Pečnica je završila. Fini mio mirisi iznutra. Evo ga, pogledajte je. Na tortu sada stavljamo završni sloj milerama. Sad ćemo još samo sve dobro zagladiti. Torta je spremna za dodatno pečenje. Oprezno. Evo ga. Tortu ćemo peći još 10 minuta na 185 stupnjeva. Torta se ispekla. Nježno je primite i iznesite van. Torta se hladila na sobnoj temperaturi sat vremena i sad ide na hlađenje u frižider 4 sata. Ako može, držite je u frižideru preko noći. Za ukrašavanje trebamo crveni preljev za torte, šećer, vodu i šumsko voće. U posudu na štednjaku stavite prvo preljev za torte, dodajte šećer i prvo to malo promiješajte. U to dodajte vodu. Nakon toga uključite štednjak. Nemojte staviti na najjače, nego neku srednju temperaturu. Miješajte da se prašak otopi. Smjesu zagrijavajte do vrenja. Kada proključa, maknite je sa strane i ostavite 10 do 15 minuta da se prohladi. Isključujem štednjak i stavljam posudu sa strane da se hladi. Oslobodit ćemo stjenke kalupa. Vidite da jedan papir se već maknuo zajedno sa stjenkom. Evo ga, torta je spremna za ukrašavanje. Preljevom ćemo ukrasiti tortu. Stavili smo preljev za torte, a sad je na redu šumsko voće. Završila sam sa ukrašavanjem. Torta je spremna za posluživanje. Torta je ohlađena i servirana i nisam mogla odoliti i uzela sam jedan mali komadić. A sad ću je probati i za vas.
Ovo je savršeni spoj sira i šumskoga voća. Torta je osvježavajuća i lagana, a i keksi iz podloge su saftni i tope se u ustima. Tekstura cheesecakea fino je rupičasta i pjenasta, a šumsko voće efektan je ukras, ali i odlično nadograđuje osnovni okus. Ovu tortu voljeli su i stari Grci koji su njezinu izradu nazivali umjetnošću, pa možete biti sigurni da je ovo prava stvar. Naravno, postoje različite verzije, a ako se odlučite za ovu, sigurno nećete pogriješiti. Ako vam se svidio naš današnji recept, lajkajte nas, šerajte i pretplatite se na YouTube kanal Recepture kako bi vam i dalje stizali naši fini recepti. Ovaj recept, a i sve ostale, možete pronaći na web stranici receptura.com. Bye!